I dobrodošli na nevjerovatni 53. čas večernje SEO škole. Dobro, šta se desilo ovih dana, mjeseci dok nas nije bilo? Google je odradio ono što je najavio da će uraditi. Dakle, najavio je redovne update, svaki dan neka 3 mini update-a kako oni tvrde, i odrađeni su ovi veliki update-i u kojima su određene stvari koje dugo naglašavaju da se moraju, da se trebaju, da će kazniti i tako dalje, su uspjeli kazniti i degradirati. Međutim, veliki Google firma sa toliko pametnih inženjera je zapravo obilježila period jesenski tako što su imali jedan ogromni bug. Dakle, radilo se o bugu da im je bilo privremeno nekoliko dana, na kraju nekoliko sedmica, onemogućeno indeksiranje novih stranica. Neki od vas su vjerovatno primijetili da unutar Search konzole kada uradiš live test URL, bilo je sivo dugme zatraži indeksiranje, jel? I to je zato što su oni imali bug sa tim indeksiranjem. I imali su nekoliko drugih bugova, dakle vezano za canonical tagove i tako dalje. Što je stvorilo veliku pomutnju, naime neki su opasno pali, neki čak kompletno deindeksirani i tako dalje. One su sedmicama trudili se da to srede i nije im baš dobro išlo, tako da su tek nedavno rekli da su riješili 99,9% problema. Kažete vi, pa dobro, to je skoro sve. Pa nije, znači 0,1% web stranica je milionski broj web stranica koji i dalje ima nekih od tih problema. Tako da, ukoliko ste imali nekih velikih fluktuacija do decembra, vrlo vjerovatno je moguće da ste zakačeni nekih od bugova. Međutim, to bi se trebalo već popraviti do decembra. I u decembru se desio taj core update. Prije nego što popričamo o tom core updateu, volio bih da uradimo jednu anketicu da vidimo kako je on na vas uticao. Dakle, idemo na anketicu. Da pustim anketicu, da vidimo će to raditi, nismo to dugo radili. Evo anketice, da li se vidi? Vidi. Dakle, kako ste prošli s decembarskim Google update-om? Pod 1, super, većina projekata je skočila naprijed. Pod 2, onako, neki projekti dole, neki gore. I 3, loše, većina projekata je pala. Pa kucajte u chat 1, 2 ili 3 za opciju da vidimo kako ste vi prošli sa tim Google update-om. Niste sami na svijetu ukoliko vam nije ništa jasno šta se s Googlom tu desilo, ali uskoro pojasnit ćemo o čemu se radilo. Mnogi, bila je i u grupi našoj, imamo Facebook grupu Večernja škola koja je linkana preko fanpage-a na Facebooku, o kojem sam malo prije pričao, facebook.com kroz Sabić Nedim, tamo imate linkanu grupu Večernja škola i možete aplicirati za nju. Morate popuniti sva pitanja, to je dati sve odgovore, imati pravo ime ili profilnu sliku, makar istinitu. I onda ćemo vas pustiti u grupi. U grupi smo raspravljali par puta o tome da li update-i kasne za Balkan ili ne. I ustanovili smo, ja sam dokazao da Balkan je trenutno u pravom košu za core update. Znači, kad se desi core update u Americi i u Njemačkoj, desi se i na Balkanu. Tako da je svaki dijelić update-a stigao na Balkan. Zašto su promjene? Uočili ste, kažu da je ovaj decembarski core update imao najveće fluktuacije ikada do sada. Dakle, zakačio je najveći broj web stranica i promijenilo im se to, dok na Balkanu nije se baš toga mnogo promijenilo. O čemu se radi? Pooštreni su, dakle, kriteriji kvaliteta. A pošto na Balkanu ne bira se, kao na balkanskoj politici, ne bira se najbolji od dobrih ili najbolji od boljih, nek se bira manje loš među lošim. Razumijete? Dakle, ponuda recimo za neki manji keyword opasan, recimo Samsung S21, keyword koji je trenutno jako aktualan, ljudi žele da to kupe, taj mobitel, tako dalje. Samsung Galaxy S21 ili kako se već zove, neko mi je neki e-mail pisao malo prevezano za to, pa mi je ostalo i škole, pa mi je ostalo u pamćenju. Za taj keyword, recimo, takmičenje u Americi je ogromno, u Njemačkoj se pobiše i tako dalje, dok na našem domaćem webu i unutar PPC-a i unutar top 10 Google rezultata baš nije najjača konkurencija. I zbog toga, pošto ne mogu se nijanse među tim dobrim izmjeriti, nego samo nijanse među lošim, Google je pokušao odstraniti one najlošije, ukoliko je to bilo moguće, ali na to nije išao update. Dobro zapamtite, update je pokušao napraviti razliku između dobrih i odličnih, da taj jaz postane veći i vidljiv. U ovom donjem dijelu spamanja, botova, spinovanog kontenta, kopiranog sadržaja, to nije update to ni ciljao, niti je uspio u tome. Naprotiv, neki spam sajtovi su uspjeli da podignu svoj Google rating na osnovu tog update-a, jer update se nije ciljao na to. Dakle, gdje su nastale, tako reći, rupe unutar ovih dobrih i odličnih, uspjeli su nekako greškom ugurati spam update. Sve u svemu da vam kažem sljedeće, Google sam po sebi nije zadovoljan komplet svojim radom u drugoj polovini prošle godine. Nisu zadovoljni sa onim kako je bilo i tako dalje. Nažalost, oni ne mogu kao mi, kad kucamo neki tekst, samo kliknuti undo i vratiti te stvari. Propagirati tolike servere, data centre, to traje ljudi danima i one se ne mogu igrati malo naprijed, malo nazad i tako dalje, a ove godine su već 2 puta to radili, 2 puta su pustili neki update pa su ga vratili. Oficijalno naravno to nisu priznali, ali upravo je se to desilo. Kada imate kao ja 100-200 klijenata, pa možete u Google Search Console vidite tačno, dakle, da su oni koji su se vratili pali, oni koji su pali vratili se i tako dalje. O tom potom. Šta sad to znači za nas, za budućnost? U suštini ne mnogo. Evo, sudeći po anketi, jako rijetko ko od vas je imao loše iskustvo s tim update-om. Dakle, update je, pošto ja ocjenjujem da oni koji idu u večernju školu ipak se malo više brinu, pa ste vi vjerovatno u prosjeku dobri, pa na putu za vrlo dobre, a imamo i nekoliko odličnih, tako da rezultat upravo nije djelovao na vaše stranice, a onome kojem se desio neki od ovih tektonskih promjena, vrlo lako će nakon ovog časa moći ustanoviti o čemu zapravo se tačno radi ili šta u budućnosti da gleda. Jako puno tih grešaka su nazvalo tehnički SEO i drugi dio je, dakle, kontent koji nije dovoljno kvalitetan. Google radi uvijek primarno na ocjenjivanju sadržaja i približavamo se danu kada će HTML5 postati standard, a u HTML5 imate oznaku main content, dakle možete označiti koji dio čini glavninu, gdje se nalazi sadržaj. Dakle, imamo header, footer, sidebar, sve su to u HTML5 tagovi kojima Google kažemo, ok, ovo je header, nemoj računat, ovo je sidebar, nemoj računat, ovo je footer, nemoj računat, a ovo je main content, tu se nalazi moj sadržaj. I onda će Google vrlo lako moći isfiltrirati šumove, dakle header, footer i sidebar stvaraju šumove. U HTML5 koga primjeni na vrijeme, a 2023. ja mislim W3C oficijalno to stavlja kao standard, i onda će jedan po jedan browser prestati emulirati HTML4 na najnovijem nivou, dakle prestati raditi update kao što radi Windows sa svojim operativnim sistemima, fokusirat ćemo se na peticu i onda će cijeli svijet trčati da ide na peticu. Dakle, prvo što vi možete uraditi, evo sad godinu i po unaprijed, jeste da prebacite na HTML5, ispoštujete HTML5 tagove i pomognete Google. Kratkoročno može vam to čak i naštetiti ukoliko vam sadržaj nije kvalitetan, ali ako imate stvarno kilometarske tekstove, autorske tekstove, unikatan sadržaj, pokušajte sa HTML5 označiti taj dio kao main content, moglo bi vam privremeno već dati neke benefite. Suprotno od toga, ako imate jako kratke, recimo imate shop sa jako kratkim opisima proizvoda, kategorije vam nemaju tekstove, to što kasnije idete na HTML5, ili još bolje napišite kvalitetan sadržaj. Koji je kvalitetan sadržaj? Onaj koji korisniku pomaže da razumije vaš proizvod i da ga na kraju konzumira, kupi ili šta već je cilj. Dobro, anketicu mogu da ugasim, samo da je zaustavim. Evo je. Idemo sada u ovaj modus. Dakle, Core update u decembru je standardna pojava. Mediji kao što je Sistrix blog koji sam vam preporučio da čitate, pravi se iz, mislim, znam autora ovog članka, Johanesa Beusa, on je dakle, pravi se da je to kao neko iznenađenje i tako dalje. Prezent naravno nije iznenađenje, nego poklon, ali u tekstu uvijek piše, evo ga ovdje piše, nobody expected another core update this year. To nije tačno, Johannes sam po sebi je znao da će doći jer ga Google svake godine tačno pred Božić radio, malo da zagrije atmosferu i tako dalje. Tako da jako je bitno da znate da pred Božić, kršćanski Božić, uvijek bude Google Core Update, to je zadnjih ne pamtim koliko godina unazad uvijek bilo. I dobro razdrmaju, dakle probude ljude. Zašto? Hoće da prije svega Google je cilj uvijek da te natjera da ideš na PPC, da trošiš pare na AdWords, jel? To je jedan od razloga, da ti omrzi SEO, da kažeš jao ne mogu ja to više, ko će to sve pratiti, ode ja Google direktno dati pare. Prvi cilj, nikad javno neće reći, ali to je prvi cilj. Drugi cilj jeste da budžete, da kvalitet SEO na taj način digne. Naravno, mnoge firme nikada neće odustati od SEO i samo će im onda pred Božić reći halo, nemojte se uspavati, imaju nove stvari kojima trebate voditi računa i u svoje planove za narednu godinu uvijek SEO pozicionirajte, dajte svojim uposlenim više budžeta da se bave kvalitetno SEO-om i tako dalje. Velike firme, što je veća firma, veća vjerovatnoća da tokom decembra pravi plan i odobravanje tog plana za narednu godinu. I ako se desi tektonski poremećaj u SEO-u, te firme će onda razmisliti da koliko će novca uložiti u sljedeću godinu. E sad, napomenut ću, to sam u core videu za martovski update prošle godine napomenuo, ali sada ću još jednom napomenuti. Dakle, imate ovdje uvijek neke winner i loser liste. Ja vam kaže, evo, Sistrixov visibility index, koliki je bio prije, koliki poslije i koliko se popravio. Još jednom ponavljam, recimo visibility index od 1,00 je već jako dobra pozicija na tržištu u većini niša, dakle sve preko 1 su veliki sajtovi. I kad pogledate dakle ovaj spisak vidjet ćete da nema ni jedan sajt niti na winners niti na losers strani koji ima manje od 1, što znači da ova analiza koja je rađena ovdje je rađena na izrazito malom uzorku web stranica. Jer najmanji dio web stranica ima visibility indeks preko 1. Najveći dio su zapravo one stranice koje su ispod. Zaključak, dakle, ne možemo nikakav, apsolutno nikakav donijeti statistički relevantan zaključak na osnovu ovakvih spiskova. Zaključci tipa da je pogodilo ovo ili onu nišu su potpuno pogrešni. Core update nikada ne gađa niše, samo radi broad core update, dakle da sve stranice ovog svijeta i sve niše dotakne. Dakle, ako je neko zaključio u ovoj ili onoj niši je došlo do promjene, to je pogrešan zaključak i bilo kakav zaključak na osnovu analize samo velikih stranica je pogrešan zaključak. Dakle, možemo pogledati nekoliko ovih ovdje stranica, vidjeti o čemu se radi i pokušati izvući svoj zaključak. Ja sam pregledao nekoliko domaćih stranica koji je pogodio update. Samo da vidim mogu li ja naći i gdje taj spisak stranica. To nisam nažalost pripremio za ovo jer sam zaboravio da će mi to trebati. To na prvu ne vidim, to mi je negdje u screenshotovima. Ali lako je objasniti, nije bitno da vidite te grafove i tako dalje. Možete uzmite ove stranice, tuđe, pogledajte kod njih šta se desilo, pokušajte doći do zaključka, pročešljajte jedno 50 komada tuđih pa ćete znati. Ili uzmite svoje stranice pa pokušajte naći zajedničku. Zašto je bitno raditi provjere na svojim stranicama? Jer vi znate u pozadini šta se dešavalo, kakve tehničke promjene ste radile, zašto je nešto ovako ili onako, je li do toga ili nije do toga, možete puno zaključiti, puno bolje zaključiti. Gledajući ove stranice s kojima nemate nikakvog dodira, nemate kontakt ljudi koji tamo rade i tako dalje, nećete doći do pravog zaključka. Dakle, da skratim priču za decembarski update jer je on manje bitan. Ono što se desilo u decembarskom updateu na Balkanu jeste da je detektovano, dakle, lažni link building, dakle, loš link building, neorganski link building i to su kaznile. Ništa više, ništa manje. Da li ste vi sami gradili linkove ili je neko vama kupio neke bljutave linkove, to je tema za sebe, a samo kroz SamRush kad pogledate vidite da je kod tih domena koje su kažnjene, domaćih domena koje su kažnjene, dakle na osnovu toga na decembarskog update-a, kod sve jedne domene vidite nagli rast backlinkova unutar nekoliko zadnjih mjeseci. Kod nekih je čak očigledno 2 mjeseca prije, odjednom imaju 300 novih linkova, do tada su imali 5 i tako dalje. Dakle, provjerite backlink strukturu ukoliko ste kažnjeni decembarskim update-om. A pošto većina vas nije kažnjena i na Balkanu, kažem, nije imalo neke srazmjere, ajmo razgovarati o onome što će imati veliki uticaj na vas i nas, tako da kažem. Na svakoga ako se bavi SEO-om, to će imati uticaja, a to je unaprijed najavljeni Core Update za maj 2021. godine. Dakle, Google je najavio update za 2021. godinu već prije 2,5 godine. Su oni to najavili i rekli su, dakle, da će određene stvari gledati. Kao što su, dakle, usability, koristljivost stranice, kao što je page speed i to oni sve zajedno zovu Web Vitals. Dakle, u Google Search Console pojavit će se tada svima takozvani Web Vitals i po osnovu oni će ulaziti konačno u ranking. Dakle, Google tvrdi da trenutno brzina učitavanja stranice ne igra izrazitu ulogu u njihovom algoritmu. Pazite, ne kažu da ne igra ulogu, nego ne igra neku bitnu ulogu. Nakon Core Web Vitalsa će igrati veliku ulogu. Sljedeće, koristljivost onoga što se prezentuje web, o tome sam pričao nadugo naširoko u 1000 video, sam neću ponavljati. Dakle, ukoliko popravite usability vaše web stranice, conversion rate podignete ka bilo kojim prema vama definiranim ciljevima, imate veće šanse. I onda imamo one parametre koje vidimo u Google Lighthouse-u, takozvani page speed provjeri, kao Largest Contentful Paint, First Contentful Paint i tako dalje. Sad ćemo ulaziti u njih. Dakle, koliko brzo se učita prva verzija na mobitelu sa kojom mogu vršiti neku interakciju. I tokom učitavanja koliko ti elementi se pomjeraju. Dakle, kad učitavamo jednu stranicu, možemo otvoriti sad neku stranicu. Evo, otvorit ćemo Sistrix, evo upravo ovaj članak. Dakle, da otvorimo u tom aspektu. Dakle, refresh ove stranice, vidite, mega brzo, ništa se nije promijenilo od kad se krenulo učitavati do sada. To je naravno zbog toga što sam ja već tu stranicu učitavao, stoga ćemo uzeti neku drugu. Meni uvijek fino na um padne ovaj domaći portal bosanski kliks.ba, vidite da se brzo učitava jer sam i njega nekad učitavao, pa ćemo proći ove sve portale i mobilnu verziju da učitamo i da vidimo. Evo, poprilično brzo se otvorila, međutim, ovdje se ovaj sadržaj tokom učitavanja promijenio i to je takozvani content shift, znači shiftalo se, pomjerio se content negdje. Dakle, bitno je bilo koliko brzo se ovo učita, koliko brzo ja mogu kliknuti na nešto i da li se raspored promijeni kad se potpuno učita. Drugačije rečeno, koliko brzo mogu nešto pročitati, znači da konzumiram bilo kakav sadržaj, prije će se desiti da će se tekst učitati nego slika, znači prva konzumacija kad je moguća, drugo kad je moguć bilo kakav klik i treće da li kad se učita pomjeri layout, da li se on razvali, da li se pomjeri, bitno je shiftat, pomjeriti. Dakle, to je jako bitno. I tu dolazimo do jako bitnih stvari. Zašto je to bitno? Ako ja krenem sad prstom, da kliknem na ovaj naslov koji je ovdje bio, znači ovo je sve bilo gore pa ga je reklama pomjerila dole. Ako sam ja učitava se stranica, vidim ja mogu kliknuti, krenem kliknut i to mi se ubaci reklama i onda kliknem na reklamu, to nije što sam ja htio da uradim. Dakle, Google želi osigurati da korisnik u tim nanosekundama u kojim donosi odluke, radi pomjeranje, želi da klikne, da mu element koji je krenuo da klikne ostane tu gdje ga je htio da klikne. Dakle, posebnu pažnju obratite na to da li vam se shiftaju klikabilni elementi. A pošto je web stranica, pogotovo ovakvog tipa, jako često puna površina za klikanje, u suštini gdje god kliknete nešto se pomjeri, nešto se otvori, jako je bitno da ono što prvo pokažete kao kostur, da to tako ostane. Inače, dolazimo do sumnjivih radnji. Dakle, kako to možemo interpretirati drugačije? Security je Google jako bitan. Ali Google isto nešto sasvim drugo bitno. A to je da se botovski klikovi, konkurencijski klikovi, sve to živo na njihove reklame, ovo je upravo Google AdSense reklama, smanje. Zašto? Zato što oglašivači nisu zadovoljni da bacaju pare na klikove koji su nastali slučajno, dakle nisu imali uopšte namjeru da kliknu na reklamu. Dakle, vidite koliko to daleko ide. Prodaju nam to djelimično kao nešto vezano za usability. To je definitivno nešto vezano za usability. Kogod kaže drugačije, taj ne razumije usability. Dakle, to će naglo popraviti usability neke strance. Tu se svi slažemo. Ali, s druge strane, njih štiti od tih drugih stvari. Druga stvar, brzina učitavanja, dakle koju Web Vitals podrazumijevaju. Google štedi vrijeme pri obradi podataka, pri učitavanju i tako dalje. Što znači, sa istim resursima, recimo da Google ima 10 kompjutera, samo da malo to karikiramo. S tih 10 kompjutera oni obiđu dnevno 10.000 stranica i ne mogu više zbog internet konekcije, zbog snage kompjutera i tako dalje. Kada bi svi ti 10.000 stranica naglo popravilo njihov page speed učitavanje, odjednom tih istih 10 kompjutera bi moglo možda i duplo više da učita, zato što je svi natjeralo da urade ubrzanje te stranice. Razumijete? Dakle, iza svakog ovog aspekta učitavanje, ponavljam, dakle jedna desetina sekunde, 0,1 sekunda poboljšanja učitavanja stranice, ukoliko imate web shop, povećava vaš conversion rate za 1%. Šta to znači? Ako vam je conversion rate 2%. Nakon tog ubrzanja će biti 2,02%. Znači 1% ti i 2%. Neće povećati s 2% na 3%. To bi bilo suludo. To je istraživanje koje je Amazon uradio davno. Na milijardu i nešto impresija, Boga pita koliko milijardi impresija, su ustanovili da što im se brže stranica učitava, da je što više ljudi kupi. Znači vama je u interesu na kraju krajeva bilo koji sadržaj da nudite da se super brzo učitate. I sada, dakle, još jednom da ponovim, Core Web Vitals koje sam nabrojao će sredinom maja u Core update-u koji ide postati izuzetno snažni ranking faktori, iako sada već neki od njih su snažniji, neki manje snažni, svi oni će postati jako bitni i desit će se najveći, po meni, ja mislim, tektonski poremećaj otkad se Google stvorio, ako budu stvarno strogi ko što kažu, jer prije 2 godine ili čak 3 su rekli da će deindeksirati sve strance koje ne budu responsivne, zato što će prebaciti na mobile indeks. One su prebacile na mobile indeks i deindeksirali su te stranice sa mobile verziji, ali su i dalje na desktop verziji. Dakle, kaznili su ih, ali ne ono baš kazna, nego eto toliko koliko se moralo kazniti i koliko imalo na kraju krajeva, kad malo razmislimo, i logike. Dakle, bitnije je da sad pripremite vaše stranice, ako nije kažnjena decembarskim update-om, da je pripremate za ono što dolazi sredinom maja. Za neke od vas će to značiti promjenu CMS-a, promjenu shop sistema, selidbu servera i tako, svašta nešto opasno. Neki od vas će morati redizajnirati svoje stranice i tako dalje i tako dalje. Znači, to je mnogo posla, bolje je da ste krenuli jučer sa tim. Kao što znate, imamo ovaj naš, da vratim se u normalno učitavanje ove stranice, imamo Lighthouse koji nam kaže, jeli, brzinu učitavanja i određene ove Core Web Vitalse. Znači, unutar njega možemo uvidjeti te stvari i uvijek sam ja savjetovao da uradite isto to na Web Page Test i da ovdje uradite provjeru mobilnog, dakle, i kako moguće aparata. Evo, ovdje ćemo staviti iPhone 8 da vidimo koliko brzo se kliks učitava i šta će biti rezultat. Evo, vidimo da kliks ima te bitne stavke. First Contentful Paint, znači prvo što možeš pročitati dođe nakon 1,7 sekundi, a prvo što možeš kliknuti je 8,6 sekundi. I kompletno učitavanje one verzije above the folda je 2,7 sekundi. Dakle, uvijek se vidite i dole prikazani su, dakle, ti mobile view above the fold. Šta je mobile view, šta je above the fold, pričali smo 100 puta. I vidite ovdje kako se učitava i kad Google bot dođe, Kliks je to pametno uradio, prepoznaje Google bot i njemu ne prikazuje reklamu kao meni, ili u suštini njihov algoritam je random, pa onda on prikazuje kad on hoće i kad neće. To je jako opasno jer ne možeš kontroliti šta se dešava i onda iskače neka kliks anketa koja sprečava, dakle, pošto se njima nije upalila reklama, CLS ili Cumulative Layout Shift, o kojem smo pričali sad dovoljno, on je, dakle, mali zato što se nije pojavila ta reklama, ali ovaj pop-up je problem. Rekli smo da pop-up, pa to makar bio ovaj cookie consent, ne smije da uzima više od 1/3 ekrana i ne treba nas sprečavati da interagiramo stranicom. Dodatno, ne smije se pojaviti nikakav pop-up prozor ako nismo kliknuli. Dakle, cookie consent jedini prolazi 1/3 ekrana i da možeš koristiti ono iza. Inače, ako Google uslika kao ovdje na kliksu, dobit ćete penal od tačno 10%. 15. januara 2017. godine izašao je Google update, mislim da se zvao Hummingbird, koji je rekao da kažnjava nekoliko stvari, između ostalog veoma precizno. Netražene pop-up prozore kažnjava s penalom od 10%. ti penali su najskriveniji penali, zato što je teško detektovati s ovim alatima koji nam stoji na raspolaganju, pa i u search konzoli. To je blagi pad i ti kontaž može biti do svega. Zato ako imate pop-up prozor, anketu, ovako kao kliks, sklonite te stvari ako vam ne donose iznimno puno novca, zato što Google ovo ne voli. Dakle, 1/3 zauzmite s tim svojim stvarima i pustite da korisnik interagira sa sadržajem. Manje ćete korisnika nervirati, bit će zadovoljniji, Google će vam skinuti kaznu, dobit ćete bolji SEO, ipak ćete odraditi zadatak za koji ste tu. I da vidimo šta kaže Web Page Test, i dalje radi, već minutu radi ovaj pregled. Ovdje kaže da im je SEO 100. Često meni ljudi pišu, u mene je SEO 100, ali nisam na Google, skoči to. Nekoliko puta smo rekli da to šta ovdje piše nikakve veze nema, samo vam daje otprilike indikacije, neke brojeve šta bi mogli popraviti. Ovdje ako imate sve 400 i dalje možete biti zadnji na Google, to nema baš neke veze ukoliko sadržaj koji nudite, dakle, nije kvalitetan. Dobro, jedna dobra stvar, ko želi da se intenzivno bavi tim, ozbiljno prihvati se tog posla, neka sebe skine najnoviji beta Chromium, dakle Chrome 88, verzija koja naravno još nije, ja mislim, live, makar do jučer nije bila, ako se dobro sjećam. Imate, kad otvorite DevTools, evo fino ovdje objašnjeno, a evo i link na chat ću postaviti, i naravno dole ispod videa na YouTube ću postaviti link za DevTools. Evo ga. Postavljeno pitanje, nestade mi sad prozor. I unutar DevToolsa u novom Chrome 88 možete vidjeti sve te, dakle, parametre. Vidite First Contentful Paint, evo ga, ucrtan. Layout Shift, crveni markiran. I tako dalje, sve parametre, dakle, imate tu prikazane. I možete u detalje vidjeti kako te stvari funkcionišu. Ovo je naravno rezultat vaše konekcije. O tom dobro pripazite. Ako vam ne valja konekcija, ove vrijednosti mogu biti mnogo gore nego kada uradite to preko nekih ovih test aplikacija. Zato što test aplikacija u većini slučajeva šalje bota koji ćete provjeriti, koji je na puno boljoj konekciji i tako dalje. Možete odabrati gdje je stajalište servera i tako dalje. A ovo je rezultat sa vašeg kompjutera. I on može biti ometan sa milion stvari, antivirus u tom momentu upali update, nešto se radi, ide vam YouTube klip u pozadini, tako dalje. Dakle, ako hoćete da se ozbiljno ovim bavi, pogasite sve živo, ne samo na vašem laptopu, nego na čitavoj konekciji, sve što ide na taj router, pogasite, niko ne smije biti online, i uradite ovaj pregled. Inače vam je bolje Lighthouse, jer ćete ovdje dobiti iskrivljene rezultate. Nemojte se čuditi ako ovdje dobijete skroz druge rezultate nego u Lighthouse-u. Ali oni koji znaju kako se to radi, mogu raditi. Najbolja stvar koju možete uraditi je naravno da imate VPS server, na njemu instaliran Chrome 88 i sa njega to uradite. Nema kukija, nema ništa, sve očistite, čisto otvorite i vidite stvarnu sliku vaše web stranice. Nemojte zaboraviti da to radite u inkognito modusu, da vidite sve kukije probleme, kukije konzente i ostale ometalice koje postoje. Dakle, ključna riječ za ove pola godine koje naslijedi jesu pripreme za Core Web Vitals i pozabavite se svi tim stvarima. Page speed smo obradili, kako ubrzati stranicu i tako dalje, imamo klip na tu temu iz proljeća prošle godine, ništa se nije promijenilo, iste su metode, pozabavite se, ubrzajte stranicu, učinite je koristljivijom i tako dalje. Sljedeći put, vrlo vjerovatno, kad predstavimo te rezultate junior školovanja, odradit ćemo neki audit na neku temu kao što smo navikli, ili ću ja pripremiti temu. Ne znam da li ću stići audite završiti, pripremiti još jednu temu, jer sljedeća tema koju želim obraditi je svakako, dakle, SEO za WordPress, jer sada već u 2020. preko 60% web stranica na svijetu su na WordPressu. I dakle, vjerovatnoća da vi koristite WordPress za vaš Projekt je enormna, stoga ćemo pokazati osnovne stvari kako se one mogu riješiti u WordPressu. Ajde da idemo na pitanje. Odlično pitanje od Đorđa, jel? Čekaj, ono je bilo razdaja. Đorđevo pitanje sam pročitao. Đorđe, dobrodošao. Koliko su ocjene Lighthouse-a mjerodavane za ranking? Malo prije rekao, nisu mjerodavne, one su indikator, znači ukazuju u smjer u kojem bi se mogao da popraviš. Da li će to direktno imati utjecaj na ranking ili ne, ne zavisi toliko od toga, barem trenutno. Kad bude Core Web Vitals update u maju, bit će važnije. Trenutno je sadržaj puno bitniji, dakle kvalitet sadržaja, i neće se to promijeniti, samo će se malo shiftati, pomjeriti omjer. Trenutno ovi parametri koji se prikazuju u Lighthouse-u manje bitni, a u maju će biti bitniji, ali nikada neće nadmašiti kvalitet sadržaja. Sadržaj je onoliko kvalitetan koliko korisnici koji dođu na taj sadržaj ocijene korisnim ono što su pročitali. Idemo dalje. Na Lighthouse-u imam ocjenu 30, a na Web Page Testu imam ocjene AA, BAB, što je odlično. VP sajt je u pitanju. Sajt je izuzetno brz. Verniš iz keša ispucava sve, ali ocjena na Lighthouse-u ne da izvineš. Pa me razbija. TBT je visok. Da li je bitnija ocjena na Lighthouse-u ili korisničko iskustvo? Odlično pitanje. Bitnije je korisničko iskustvo. A da vidimo tu veliku razliku između Lighthouse-a. 52 kaže da je performance, dok ovdje imamo C, A, B. Ove ovakve ocjene isto nisu mjerodavne. Zašto? Zato što u poređenju s konkurencijom je bitno kako ovdje prolazite. Dakle, koliko je to fotogalerija nekih slika, puno je bitno da je kompres, transfer i images bitan, nego koliko se učitava. Ako ima puno velikih slika, dugo će se učitavati, ali trebaš biti najbolji među onima gdje se ganjaš. Ako jesi portal, onda je izuzetno bitno da se što brže učitaš, da ti je first by time čisti kec, čisti A. Gledajući ovako, evo ovaj kliks, vidimo da first by time, to je odziv servera naprema backbone networku interneta, dakle 0,6 sekundi, može brže, sve ispod 0,5 prolazi, 0,2 je cilj, 0,1 je optimalno. Koliko treba da renda i tako dalje, koliko je blokirano vremena, 35 samo requestova, dobro izgleda, i ovdje uvijek možemo vidjeti do čega je šta, jel, ovo smo prikazivali nekoliko puta, možemo tačno uvidjeti do čega je. Ovdje vidimo recimo da učitavanje fontova traje poprilično, da ima viška JavaScripta i tako dalje, ali sve u svemu ovo je odličan rezultat, dakle 35 requestova i za nekih 2 sekunde učitavanja nekog portala uopšte nije loše, s tim da i ovdje vidimo na ovom preview da je ovdje je kliks izbacio ovaj portal, je izbacio Web Page Testu verziju bez reklama, da li slučajno namjerno ne znamo, ali promijenili bi se ove neki parametri da je ovdje iskočila reklama, kao što je meni. Ovo nije duboka analiza, niti površna analiza kliksa, dakle zaboravite ovo ako mislite da je ovo neke ozbiljno obraćanje u ovom portalu, to nije, to se ne može raditi na ovaj način, ja vam samo pokazujem indikatore, su mi oni prvi naumpali kod layout shifta, jer kod njih često doživim neki layout shift, zato gasim sada kliks, idem na sljedeće pitanje. Hvala ti Đorđe, nadam se da ti je jasno, dakle ovo AA, BAB što imaš je manje bitno, 30 je manje bitna, izmjeri top 10 brzine svih u top 10 za tvoju ključnu riječ, za tvoju koju landing page taj se učitava, pa ćeš vidjeti. Naravno, bitno je napomenuti ako imate strancu, početna stranca se učitava jednom brzinom, kategorija drugom brzinom, proizvod ili članak trećom brzinom, neka informativna nebitna stranca kao terms of agreements i tako dalje, skroz drugačije. Dakle, bitan je tip strance, s čim se porediš. Najbolje ako si u top 10 deveti, da porediš se sa onih top 8 i da uzmeš taj URL i vidiš do čega je. Jako brzo ćeš otkriti šta je, ali nije brzina presudna. Idemo dalje. Da li će se moći polagati ispit za SEO junior ukoliko nismo polagali ispit u prvom krugu? Sasvim logično da će moći. Da li Cloudflare može riješiti probleme sa FCP, LCP itd.? Super što koristimo FCP, LCP, First Contentful Paint, Largest Contentful Paint itd. Cloudflare je dakle nešto što je CDN. Šta je CDN? Ako vaš server stoji u Njemačkoj ili još gore u Americi, a vaši korisnici dolaze iz Balkana, puno duže putuje signal, hajmo tako reći, zamislimo to kao jedan veliki kabel, do američkog servera pa nazad, nego da se taj server nalazi recimo u Mađarskoj ili se nalazi u Bosni ako ste iz Bosne. Ima recimo global.bal, ima u Bosni server i kad kupujete hosting možete reći hoću u Bosni server i onda imaš jako brzu konekciju sa tim serverom. Međutim, trebalo bi, ako imate jedno tržište, trebalo bi zbog tog servera, zbog te brzine odziva da imate server u toj zemlji. Dakle, ako imate web shop u Hrvatskoj, neka su vaši serveri u Hrvatskoj, kupite kod Avalona hosting ili kod nekog drugog koji ima u Hrvatskoj servere i da brže konekcija se ostvaruje. Tako će vam i onaj first byte time biti brži ukoliko taj server nije opterećen drugim strancama. Dakle, to je nešto drugo, ali ako imate svoj server, ozbiljan website, dedicated server u Hrvatskoj, a klijenti su u Hrvatskom, to je najbolja varijanta. Ali šta ako su klijenti širom svijeta? Tipa, evo uzmemo neku strancu kao New York Times, kao Apple, kao Microsoft, koji imaju širom svijeta korisnike svoje, jel? Ako njima server stoji na jednom mjestu u Americi, onda dosta zemalja ima dakle nedostatak, zato što dugo putuje taj signal, sporije im se učitava stranca itd. I onda su ljudi smislili CDN, da skratim, to je mreža dakle servera na kojem je svak vaša verzija websajta klonirana na te servere. Dakle, Amazon je najpoznatiji, ne bih rekao najpoznatiji jer to ne mogu reći, ne znam to, najpoznatiji servis za Cloudflare, za CDN i možete kod njih dakle zakupiti to i u njihovom cloudu kad ste u AWS-u automatski njihov CDN vam daje kopiju vaše web strance na hiljade drugih servera, tako da oni gledaju da odakle god sa svijeta pozoveš neku web strancu koja je hostana kod njih, da isto vremena potrebno, dakle da dužina kabla, ja sad ovo karikiram, nema da nekom uzme zaozbiljno da ja ovako objašnjavam stvari, dakle nekom je ko ne zna šta je CDN, ovako se pojašnjava šta je CDN. I Cloudflare je jedan od tih CDN-ova. E sad, on pita razdaja, ima li smisla koristiti Cloudflare, znači precizno je rekao koji CDN, da riješi probleme sa First Contentful Paint ili Large Contentful Paint, znači za brzinu učitavanja tog svega. Ja bih rekao da CDN može značiti zaista neke 0,2-3 sekunde. Može biti razlika. Sve ostalo je do postavke servera uglavnom i najviše naravno do onako kako ste vi to isprogramirali. Dakle, ako neko očekuje veliku promjenu nakon što upali bilo koji CDN, zvao se on Cloudflare ili bilo kako drugo, on ima pogrešna očekivanja, neće se mnogo promijeniti. Ali ako ste vi na jednu sekundu i sad vam oni 0,2 sekunde nešto znači u životu, onda je to velika stvar. Dakle, zavisi kako, kome i tako. Da li će riješiti probleme? Neće. To je pitanje glasi. Da li će riješiti probleme? Neće. Probleme će riješiti tvoj programer, pa onda tvoj administrator, na kraju Cloudflare. To je CDN. CDN-ovi se inače dobro koriste za takozvane DDoS napade i možete vidjeti nekada pozovete neki portal, sada ne spominje upravo onaj malo prije je na Cloudflare-u i kad vrše se DDoS napade na njih izna i Cloudflare pasti. Tako da Cloudflare nije najbolje rješenje, ali ukoliko imate internacionalnu publiku, jako zauzet website, imate svoj dedicated server, možete očekivati neke određene beneficije od toga. Čuda nipošto. Idemo dalje. A zdaje, znam da se rekao da Google kažnjava neželjne pop-upove, tako je. A da li Google detekuje exit pop-upove koje se pojavljuju samo kada korisnik krene da izlazi sa strance? Može da se aktivira bez da je korisnik ništa kliknuo, da li je moguće da Google konstantno kažnjava sajt zbog njega? Naravno, zašto? Google ne šalje samo bota na tvoj sajt da vidi kakav je performans tvog sajta, nego ima svoj browser Chrome i on vidi šta se u njemu dešava. I ako se pojavi nešto da korisnik nije kliknuo, u Google Chrome to može zabilježiti. Google oficijelno kaže da podatke iz Google Chroma naravno ne koristi za analize web stranice, tako bullshit, dakle u to ko vjeruje sam lud, dakle nije teorija zavjere, možete provjeriti, dakle Google Chrome šalje podatke Googleu, koje podatke ne možemo saznati, da li u tim podacima ima tih podataka, ne znamo, ali na taj način oni provjeravaju. Google je mnogo pametniji sa 30.000 inženjera nego mi sami s naših 5, 10, 100 programera, tako da exit pop-up, oni znaju šta je exit pop-up, znaju kad se upalio i tako dalje. Po meni, exit pop-up koji se pojavi nakon minute ne smeta niti korisniku, niti Googleu. I naravno, ako nakon određenog perioda, hajmo reći 30 sekundi, pokuša izići pa mu onda se pojavi, isto ne smeta. Jer exit intent pop-up iz mog iskustva spasi u prosjeku, sad da bubnem neki broj jer je uvijek različito, ali nekih 12% ljudi. Dakle, žele skupiti nešto na vašem web shopu, krenu izlaziti, vi im kažete evo ti 10 eura popust, on uzme kupon, vrati se, završi kupovinu. Dakle, u tim slučajevima exit intent pop-up je dobra stvar. Nemojte ga odmah prikazivati ili ako korisnik želi ranije nego pola minute izaći. Zašto? Ako neko uđe na vaš sajt i želi odmah izići, taj exit intent pop-up ga neće odvratiti od toga. Zašto? Zato što je on grubo pogriješio što je kliknuo na vas, nije dobio uopšte ono što želi i bježi. Sam taj signal da on bježi prije 5 sekundi, prije 10 sekundi govori da on vrlo vjerovatno neće postati vaš korisnik. Takve stvari u praksi se kažu sljedeće. Skloni exit intent pop-up i ništa drugo ne mijenjaj na stranci, ništa drugo. I onda vidi da li ćeš skočiti na Google. Ako skočiš na Google, makar malo, to znači da si imao penal. E sad onda ubaci exit intent pop-up nakon minute. Dakle, da nakon minute ide automatski, pa vidi šta će se promijeniti, da će to utjecati na tvoj conversion rate, pa zabilježi da će, dakle, testiraj, ništa drugo ne mijenja. Onda recimo dodaje opciju da nakon pola minute ako krene izlazit mu se pojavi. I onda sve agresivnije dok vidiš da nema koristi od tih promjena ili ako vidiš da Google Search Console se opet vratilo. Problem tu što ti za takvo testiranje treba jedno 2-3 mjeseca, ovisno koliki je sajt, koliko ima posjeta, onda ćeš ustanoviti, treba toliko vremena da ustanoviš ima li korist od toga ili ne. Moraš imati taj luksuz da ništa drugo ne mijenjaš na stranci, nek samo exit intent pop-up postavke da bi vidio. To bi bilo profesionalno rješenje. Dakle, da odgovorimo na pitanje, može da se... Da li je moguće da Google konstantno kažnjava zbog exit intent pop-upa? Odgovor je da. Da li će se medije od školama moći pohađati nevezano za junior ispit? Hoće. I SEO Dalmatinac, visibility indeks pretpostavlja nema istu vrijednost za Njemačku i Hrvatsku. Pretpostavljam da što je veće teže doći do željenog visibility indeksa. Ako imamo globalni sajt, na primjer, znači govoriš o visibility indeksu na kojem alatu? Semrushu ili Sistrixu, pročitaš pitanje da ne bi pametalo prije vremena. Ako imamo globalni sajt, na primjer, za čitavu Evropu i u Hrvatskoj, imamo visibility indeks 10, a u Njemačkoj manje od 1, a u Poljskoj 2. Da li se susretao sa takvim situacijama i ako jesi, na što se stavio fokus? Tako je. Govorimo o SamRush visibility indeksu. SamRush visibility indeks. Pazite, ovo je naš stari SEO Dalmatinac. Otvaramo SamRush. I ukucat ćemo neku stranicu u SamRush. Recimo koju stranicu. Evo, bilo je Velux Hire, da vidimo je se išta popravilo. Velux Hire nismo jednom pod navodnicima uzeli na zub i uzmemo Hrvatsku, jel? I kaže sad naš SEO Dalmatinac visibility indeks na SamRushu. I kao što vidite ovdje, ne postoji visibility indeks na SamRushu. To sam nekoliko puta pojašnjavao. Ovo je traffic trend, ovo nije visibility indeks. Ovo je SamRushova procjena koliko ste vi imali posjeta. Ovo nije visibility indeks. Dole vidite trend vaših keyworda za koje se rangirate. Ako skoči trend, znači više ljudi traži za tim, i ako vama u isto vrijeme skoči broj posjeta, niste vi narasli na Google, nego je porasla potražnja, vaše pozicije ostale iste. Dakle, prvo, SamRush nema visibility indeks. Idemo dalje, Sistrix ima visibility indeks, zato ćemo otići sad na Sistrix, otvoriti recimo ovaj shop ovdje i vidimo, ovdje imamo, sad je u mene na njemačkom, ovo na njemačkom znači visibility indeks, i imamo ovaj visibility. I kao što vidimo, recimo u Njemačkoj je za ovaj shop visibility trenutno 37,9, 38, zaokružimo. Kada odemo u Austriju, jeli, i kažemo enter, dobijemo da je taj visibility indeks samo 4,5. Šta to znači? To znači da na Google.de, jeli, visibility je 38, a na Google AT u Austriji je 4,8. Dakle, visibility naravno zavisi od domene, od zemlje u kojoj se, u kojoj Google varijanti govorimo. Tako da nije čudo ako imaš visibility indeks, a ne ovaj traffic trend, da je u Poljskoj 1, u Češkoj 2, u Njemačkoj 3 i tako dalje. Može biti veći i manji, zavisno od performansa u toj skupini. E sad, pošto si ti mislio na trend indeks u SamRushu, da odgovorimo na to, da li može biti u jednoj zemlji veći traffic trend, u drugoj manji. Naravno, prvo, posjeta u nešto u nekoj, možemo reći, recimo imate u Australiji shop i u Engleskoj. Dok u Engleskoj ljetu, u Australiji zima, a vaš sajt prodaje kupaće gaće. Normalno da će u Australiji traffic trend biti mnogo veći jer je ljeto, a u UK-u na dnu jer nikom trenutno ne treba kupaće gaće. Ili mnogo manje ljudi jer i bazeni su zatvoreni, nemaš gdje da plivaš osim da ćeš spasiš u Hudson River. E, dakle, moguće je da se i traffic trend unutar SamRusha po zemlji razlikuje, sasvim je prirodno. Eto ga, nadam se da sam ti odgovorio na pitanje i vidite koliko je bitno precizno izražavanje prilikom pitanja. I kad diskutujemo u grupama, jako je bitno da koristimo prave izraze jer dođe do miješanja. Ako ne znate ove izraze, ponovite ih, naučite ih jer one vam omogućavaju da što bolje razumijete to sve. Jel? Neko isto pitao ima li neka kvalitetna Facebook grupa za razmjenu SEO znanja, pogotovo za juniore. To je upravo naša Večernja škola, znači grupa Večernja SEO škola na Facebooku je upravo ta. Ovi polaznici svih koji su učestvovali se tu nalaze, razmjenjuju znanje i tako dalje, i većina tih koji se tu nalazi, ajmo reći nekih 60% su početnici, ima puno početničkih pitanja, tu se možete razmijeniti. Ima i drugih kvalitetnih grupa koje možete pronaći, za ovu ja mogu garantovati jer čitam tu, odgovorim ponekad. Da vidim je li Damir Šišta dodao, nije, a ja vidim da na čatu ima još pitanja. Za par sajtova mi je strata piša, za par sajtova mi je SamRush pokazao nakon decembra aprila pad trafika trenda na nulu, dok Google Analytics nije pokazao nikakve drastične padove. Manji sajt USA, naravno SamRush, koliko ja znam, ako nisam totalno puknuo, a nisam to dugo radio, može se povezati Google Analytics sa SamRushom. Znam da može Search konzola 1000%, mislim da može i Google Analytics. Ali ako niste povezali, ovo je opet samo indikator. Ovo ne znači da Velux HR je u decembru imao 4988 organskih posjeta. To ne znači. To je samo procjen. To može biti 100 puta više, 10 puta manje, totalno pogrešno i tako dalje. To je ono na osnovu čega je SamRush zaključio. Zašto je to samo procjena? Prvo, SamRush i svaki bilo koji drugi alat koji nađete na internetu, on naravno indeksira najprije, provjerava ranking najprije pojmova koji imaju ogroman search volume. Pojmovi koji imaju mali search volume, SEMrush ili rijetko posjećuje ili nikako. Što znači, ako imate strancu koja cilja člancima na long tail sa recimo 320 search volijuma i svi su im članci, dakle sa 320 search volijuma, to što će vas SEMrush procijeniti, to možete baciti. Uvijek gledajte jedino mjerodavno mjesto, nije ni čak i Google Analytics nego Search konzola. Tamo gledajte SEO uspjeh. Ovo sve ostalo su indikatori da vam pokušaju pomoći koliko mogu. Ne znam da li ima još pitanja, da ja vidim da li sam šta zaboravio. E-mail lista, da, imamo e-mail listu, još jednom ću šerovati ovdje, ko se nije unio na nju, molim vas unesite se u nju, zato što e-mailom šaljemo razne dokumente koje uradimo, uputstva, linkove za ispite, najave neke koje nećemo da smaramo pod grubim javnost s tim stvarima. Dakle, evo ga na čatu bit.ly/SEO Večernja škola, tu kucate svoj e-mail i dobijate obavještenja. Eto ga, dođo smo nekako i do ovog kraja. Vidim, bilo je puno subskripcija, hvala vam na podršci, mnogo mi znači to, drago mi je da ste tu i sada ćemo se okrenuti, pošto nema više pitanja, našem druženju na kojem se nismo dugo družili sa Nezirovom najnovijim miksom i vidimo se ponovo sa dvije za te sedmice gdje ćemo predstaviti one koji su položili junior ispit i nastaviti sa nekim novim drugim zabavnim temama. Čujemo se, ostanite zdravi, bye bye, do sljedeći put, čao!